Hrvatski laboristi Stranka rada predstavila je svoje kandidate za gradonačelnika i njegove zamjenike u gradu Čakovcu. Tako je njihov kandidat za prvog čovjeka grada Čakovca Denis Šarić, predsjednik čakovečkog ogranka te stranke. Ono što je istaknuo da će ponuditi građanima na lokalnim izborima je odgovornost. Odgovornost. Društvenu normu koja je odavno nestala sa hrvatske političke scene. Jednostavno nema je. Za bilo koji pogrešan potez vladajuće elite, a svjesni smo svi koliko ih ima, nitko ne snosi apsolutno nikakvu odgovornost, osim samih građana. Oni su odgovorni za sve. Oni trpe sve i što je najvažnije, oni plaćaju sve. Uz odgovornost, laboristi napominju da će biti dosljedni. Njihov kandidat za zamjenika čakovečkog gradonačelnika Krunoslav Bedi istaknuo je da će posebnu pozornost pridati otvorenosti i povratku povjerenja u političku vlast. Naša misija je pravovremeno i kvalitetno informiranje građana, projektni pristup uz sudjelovanje građana pri donošenju odluka o važnim projektima, a osobito pri utvrđivanju proračuna, praćenju trošenja proračunskog novca, kao i uvažavanje ideja i prijedloga naših građana. Naša je vizija budućnost, a cilj prosperitet Čakovca s očuvanom kulturnom baštinom i okolišem. Drugi kandidat za zamjenika čakovečkog gradonačelnika je Rajko Bulat, predsjednik podružnice laborista za Međimursku županiju. Osim što ćemo s kolegama biti tim i nadopunjavati se na svakom koraku, posebni moj krug djelovanja bit će kvalitetniji rad svih gradskih poduzeća u gradu Čakovcu, te poboljšati sve važne datume i obljetnice svih događanja za koje smatram da su izuzetno slabo obilježene. Govorimo o Danu grada Čakovca, Porcijunkulovom, Ljeto u gradu Zrinskih, našem prekrasnom Čakovcu i naravno dočeka nove godine. Pored kandidata za čelne pozicije u gradu Čakovcu, Hrvatski laboristi Stranka rada već su istaknuli svoje kandidate i za čelne pozicije u Međimurskoj županiji, a najavili su i predstavljanje kandidata za načelnike općina.